Ova priča nam dolazi iz jedne zemlje koja se zove Kipar. A priča se zove Kalomira. U davna, pradavna vremena živjela je siromašna porodica, majka, otac i njihova ćerka koja se zvala Kalomira. Iako je djevojčica nosila ime koje je značilo sreća, uopšte nije bila srećno dijete. Nije vidjela srećnu budućnost niti način da napreduje u životu. Sve što je voljela je da razgovara sa cvijećem i pjeva sa pticama. Jednog dana mala ptica je njoj otpjevala pjesmu. Kalomira, Kalomira, moraš početi raditi da bi se ispunila tvoja sudbina. Iako nije obraćala pažnju na to što joj ptica pokušava reći, djevojci se pjesma svidjela. Pošto je djevojčica voljela cvijeće, njena kuma joj je jednog dana poklonila karanfil. Djevojčica ga je zasadila u prekrasnoj saksi, zalivala ga vodom i pjevala mu. Svaki dan je karanfilu postavljala isto pitanje. Zeleni moj karanfilu, kad ćeš postati crven? Jednog dana na biljci se pojavio crveni pupoljak zbog ljubavi kojom je Kalomira obasipala cvijet. U danima koji su slijedili, cvjetovi karanfila su cvjetali i Kalomira je bila presrećna. Sjedila je kraj prozora i pjevala svom karanfilu. Ali jednog jutra ptica se vratila na strehu kraj prozora i ponovo joj zapjevala. Kalomira, Kalomira, moraš početi raditi da bi se ispunila tvoja sudbina. Djevojčica je znala da je ptica u pravu. Trebala bi naći neki posao da radi, ali šta? Mada nije znala odakle početi, konačno je palo na pamet. Posjeći ću karanfil i od njega ću napraviti metlu. Ali nije znala šta bi trebala počistiti. Znam, rekla je sebi. Počistit ću more kako bi čamci lakše prolazili. Odmah je otrčala do morske obale i upotrijebila svoju prelijepu malu metlu da počisti more. Djevojčina ljubav učinila je da se vrtlozi i talasi smire i tako omogućila nesmetan prolaz čamcima i brodovima. Sve dok je djevojčica čistila, more je bilo mirno. Međutim, čim bi prestala, vode bi postale nemirne i uzburkane. Kalomira se na kraju umorila od tolikog čišćenja i sjela je ispod drveta da se malo odmori. Opet joj je ptica zapjevala. Kalomira, Kalomira, pogledaj da bi se ispunila tvoja sudbina. Baš u to vrijeme jedan brod je stigao u luku. Kuda idete, Kalomira je upitala kapetana broda. Idemo u svetu zemlju, odgovorio je kapetan. Hoćete li me povesti sa sobom? Upitala je djevojka. Ako znaš bilo šta da radiš, ja ću te povesti. Složio se kapetan i djevojka je obećala da će počistiti brod svojom malom metlom. Kapetan je pozvao djevojku na brod. Prolazili su dani dok brod nije stigao u luku u kojoj se nalazio veličanstven dvorac. Hodočasnici i djevojka su se iskrcali. Hodočasnici su posjetili dvorac, a zatim se vratili na brod kako bi nastavili putovanje. Ali je djevojka ostala da sjedi ispred dvorca, diveći se njegovoj raskoši. Odjednom je vidjela da je ostala sama na obali. Počela je da plače kada je čula poznati ptičiji glas. Kalomira, Kalomira, ustani, ustani da ispuniš svoju sudbinu. Kalomira je ustala i vidjela tri djevojke kako razgovaraju i igraju se ispred kraljevog dvorca. Zašto ne pođeš s nama u našu kuću? Pitale su djevojke Kalomiru kad su čule da je ostala sama. Ona je otišla s njima i obećala da će počistiti njihovu kuću svojom malom metlom, ali su je sestre molile umjesto toga da im se pridruži u njihovom radu. Najstarija sestra je na komadu platna vezla nebo i zvijezde. Kalomira se divila njenom radu i trudila se da nauči što je više mogla od nje za jednu godinu. Noću bi je njena vezilja uzela za ruku da lutaju nebom. Vrijeme je prolazilo i Kalomira je otišla drugoj sestri. Ova druga sestra je vezla mjesec i Kalomira je provela godinu dana kao njen učenik. Kad bi se mjesec pojavio, vezilja bi povela djevojku u šetnju šumama i poljima i uz morsku obalu. Ispričala joj je mnogo mitova i legendi.
Kalomira je sa trećom sestrom provela treću godinu. Ova je naučila kako se veze jastuk raznobojnim nitima. Dok su radile, pjevale su pjesme i zajedno pjevale molitve. Često su vezle u bašti. Do isteka treće godine, Kalomira je naučila vještine sve tri sestre. Jednog dana, kad je bila sama kod kuće, čula je kucanje na vratima. Simpatični i lijepo obučeni mladić stajao je na vratima. Izgledao je iscrpljeno. Kalomira ga je pozvala u kuću, ali nije znala šta da mu ponudi. Počela je da mu pripovijeda neke priče i bajke. Za vrijeme njenog pripovijedanja, krila vjetra su ih odnijela visoko na nebo. Šetali su šumama i uz morsku obalu na mjesečevoj svjetlosti. Kalomira je tada spremila ukusan obrok za svoga gosta i ponudila mu je krevet da legne, da se odmori. Stavila je jastuk koji je sama izvezla pod njegovu glavu. Kalomira je sada bila srećna i počela je pjevati pjesmu o svom životu. Od trenutka kad je poželjela da joj zeleni karanfil postane crveni, do trenutka kada je lijepi mladi kralj zaspao na jastuku koji je sama izvezla. Eto, to je ta priča. A poenta ove priče je da naporan rad i ljubaznost prema biljkama, životinjama i ljudima vrijednosti su koje obogaćuju naš život i čine nas sretnijima. Ptica je savjetovala Kalomiru da mora raditi na pronalaženju zadovoljstva. Čim je djevojka to shvatila i počela slijediti savjete ptice, učinila je svoj prvi korak na putu do sreće.